Ćemo kazati kako napraviti frape. Za to su vam potrebne dvije banane, posuda u kojoj ćemo miksati, štapni mikser i mlijeko. Evo ga ovdje. Znači, prvo ćemo oguliti banane. Ajmo oguliti banane. Anda se to uvijek. Kada ogulimo banane, ćemo uzeti onu posudu u koju ćemo miksati i sa nožem ih nasjeckamo na komade. Tak nešto prilike. Ova dvije. Tako. Jako je frape fini. Kada je to gotovo, kada smo nasjeckali, ćemo mlijeko dodati. Negdje prilike da bude malo iznad banana. Podkosa sve. Eto ga, to je to. Eto. Da probamo. Bye.